Evo tu je čamac nevladine organizacije Euromost. Da vidimo kako će naši momci proći. Da su dobri. Evo Dragana je tu. I oni su prošli dobro. Idemo dalje. Kako momci uživaju. Evo ih momci iz Andrejevice. Ajmo Andrijevica! Bravo momci! Vidite kako to lijepo izgleda. Imamo još čamaca koje ćemo da pratimo. Malo da čaram ovaj dio ovdje. Kako izgleda. Evo pratimo još jednu posadu. Vidite kako je lijepo plovariti na rijeci Lir. Kako svi uživaju. Evo i naši momci su tu, spremni da nastave. Ekipa organizacije Euromost. Standardna godinama sa svojim skiperom Denisom. Evo vidite kako uživaju i kajakaši na ovim vodama. Vidite sami koliko je bitno da ove linijske regate državama organizujemo, da bi ukazali na sve ovo što znamo lijepo u cijelom